U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, gledatelji Laudato televizije, slušatelji i gledatelji Radio Marije, nalazimo se danas dan nakon Božića. Danas razmišljamo o ljepoti Božića. Ljepota Božića koja nije samo u svjetlima, u dobroj hrani, nego ljepota Božića je u ljubavi prema bližnjemu i ljubavi prema Bogu. Upravo takav je bio i sveti Stjepan prvomučenik. Sveti Stjepan nam daje one prave smjernice kršćanskog života. Smisao ljubavi, smisao darivanja i smisao nesebičnosti. Ako smo koji puta zakazali, zamolimo dobroga Boga za oproštenje i milost da se izgrađujemo na putu prema dobrome. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišljo, riječio, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
Slava Bogu na visini. Gospodine, daj nam nasljedovati što danas slavijemo, da umijemo i neprijatelje ljubiti, jer svetkujemo nebeski rođendan prvomučenika Stjepana, koji je molio i za svoje progonitelje. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Poslušajmo Božju riječ. Čitanje djela apostolskih. U one dane Stjepan je pun milosti i snage činio velika čudesa i znamenja u narodu. Na to se digoše neki iz takozvane sinagoge slobodnjaka, cirenaca, aleksandrinaca, te onih iz Cilicije i Azije, pa počeše raspravljati sa Stjepanom, ali nisu mogli odoljeti mudrosti i duhu kojim je govorio. Zato uskipješe u srcima i počeše skripati zubima na njega. Ali on, pun Duha Svetoga, uprije pogled u nebo i ugleda slavu Božju i Isusa, gdje stoji s desna Bogu, pa reče: Evo vidim nebesa otvorena i Sina Čovječega, gdje stoji s desna Bogu. Vičući iza glasa, oni zatisnuše uši
i navališe jednodušno na njega. Izbaciše ga iz grada, pa ga kamenovaše. Svjedoci odložiše haljine do nogu mladića, koji se zvao Savao. I dok su ga kamenovali, Stjepan je zazivao: Gospodine Isuse, primi duh moj. Onda se baci na koljena i povika iza glasa: Gospodine, ne uzmi im ovo za grijeh. Kada to reče, usnu. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, reče Isus svojim apostolima: Čuvajte se ljudi, jer će vas predavati vijećima i po svojim će vas sinagogama bičevati. Pred upravitelje i kraljeve vodit će vas poradi mene za svjedočanstvo njima i poganima. Kad vas predadu, ne budite zabrinuti kako ili što ćete govoriti. Dat će vam se u onaj čas što ćete govoriti. Da ne govorite to vi, nego duh oca vašega govori u vama. Brat će brata predavati na smrt i otac dijete. Djeca će ustajati na roditelje i ubijati ih. Svi će vas zamrziti zbog imena moga. Ali tko ustraje do svršetka, bit će spašen. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braće i sestre, kad bi vas
pitao što je definicija svetosti, onda bi možda davali različite rečenice, ali najjednostavnija definicija svetosti jest da je svetost sjedinjenje čovjekove duše sa Bogom. I onako to nekako apstraktno možda zvuči, ali to je cilj našega života. To jest da jednoga dana budemo sa Gospodinom. I promatramo kroz povijest svece koji su proglašeni od Katoličke crkve, ali također i sve naše mile i drage koji se nalaze u nebu baš zato jer su ostvarili svetost. Ostvarili su sjedinjenje duše s Bogom. I različiti su putevi do ostvarenja svetosti. Netko sa svojom šutnjom, sa požrtvovnošću, sa ljubavlju otvara put prema nebu. Znamo desni razbojnik, on je došao možda na prečac, na križu, ali je ostvario to sjedinjenje sa Bogom. Sveti Petar, koji se borio sa svojim temperamentom, pobjedio je na kraju sebe i potpuno bio predan Gospodinu i ostvaruje svetost, sjedinjenje duše s Bogom. I danas promatramo i svetoga Stjepana, prvomučenika, đakona, toga gorljivoga i svjedočenjem vatrenoga mladića koji se sa svojom službom đakona zauzimao za siromašne i tako ostvarivao svoju svetost na putu prema nebu. I sa tim što je djelovao i pomagao siromašnima, Bog je širio njegovu svetost, izdavao mu je nove darove. A jedan od tih posebnih darova bio je to da imao tu snagu duha, da je neustrašivo mogao navještati riječju i djelom put Isusa Krista uskrsloga. I taj put koji on navješta, mi smo se radi toga puta danas ovdje okupili. Kršćanstvo jest uvijek novi put. Jer kršćanstvo je uvijek neugasivo, kršćanstvo neiscrpivo. Svaki dan možemo otkrivati nove putove prema Bogu. I na ovome mjestu pronalazimo svoju hranu, dolazimo do zajedničkoga izvora hrane, okrepe, ali nakon toga kada se vraćamo svojim domovima na svoja radna mjesta, ovdje što smo se nahranili, Bog daruje milost da na različite načine idemo na putu prema nebu. Stjepan, koji je bio jednostavan čovjek, i baš zato što je bio jednostavan, mogao je neustrašivo govoriti kako. Ne na temelju svojih riječi, nego na temelju nadahnuća Duha Svetoga. I to je zapravo ono temeljno za naš kršćanski život. Da naš svakodnevni govor, svakodnevni postupci budu nadahnuti Duhom Svetim. I tada zapravo dolazi se do plodova. Nekada možda mislimo, pa evo, nisam učen, nisam pametan i tako dalje, šta ću ja reći? Ali zato postoji Duh Sveti gdje kaže nam u današnjem evanđelju, ma kad vas predadu, ne budite zabrinuti. Kako ili što ćete govoriti? Ma da će vam se govoriti. Pa vjerujem da ste imali iskustvo kada trebaš, neka osoba možda ima životnu tešku situaciju, u jednom samo iz tebe izlazi ko rijeka riječi i riječi utjehe gdje nisi svjestan, pa Gospodine, kako sam to mogao reći? Uopće mi to nije palo na pamet, ali Gospodin progovara iz srca. I to je ta snaga Duha Svetoga. I zato također i ovo evanđelje, pa iskustvo iz svetoga Stjepana nam govori da kada čovjek živi po nadahnuću Duha Svetoga, kada živi po onim vrijednostima koje su usađene u naše živote, a sve one pozitivne vrijednosti jesu put prema nebu, onda se ovaj svijet uskomeša. Ovaj svijet postaje bijesan i želi nas poniziti, želi nas uništiti.
Možda danas ne postoji toliko u ovom takozvanoj demokraciji zapada ono mučeništvo krvlju, ali također postoji različite vrste mučeništva i maltretiranja ovoga svijeta gdje nas se stavlja na zadnji nivo društvenog života i svega ostaloga, ali s druge strane mi smo mirni jer živimo u istini i živimo po nadahnuću Duha Svetoga. I zato je to prekrasno prepoznati tu snagu života sa Bogom koja od tebe miče i svaku mržnju. Koliko nam se znalo puta dogoditi da nas je ili neko povrijedio ili tako dalje, ili neke situacije, znamo i sami koje su to borbe. Ali koja je zapravo milost kada poput svetoga Stjepana padnemo u najtežim situacijama i kažemo: Gospodine, ne uzmim ovo za grijeh. Gospodine, želim opraštati bez obzira što se borim, jer sa tim opraštanjem ozdravlja i duša moja. Imam tako mir srca. I samo sa mirom srca i predanjem Gospodinu mogu se događati čuda među nama. I zato nam je, baš zato što se događa suprotno, ovo društvo nam je zatrovano. Zato su prisutni kada gledamo televiziju, evo iskreno, ja ne pamtim kad sam gledao dnevnike. Jer to je zbilja otrovi. Samo slušamo otrov ovaj, otrov onaj, otrov ogovaranja, otrov mržnje, otrov podmetanja, otrov ismijavanja i tako dalje. Onda nakon toga ugasiš televizor i osjetiš se nekako nemirno. Osjetiš se u sebi prazno. Osjetiš se u sebi čudno. Evo, Isus nas uči pravim vrijednostima. I kada živimo po tim pravim vrijednostima, ničega se ne bojimo i tada zapravo ostvarujemo onu istinsku svetost koju je ostvario i sveti Stjepan prvomučenik, koji su ostvarili i mnogi prije nas, a i mi se nalazimo ovdje na ovome svetome mjestu jer jednoga dana želimo biti sjedinjeni sa Gospodinom. Kako će to biti i na koji način ne znamo, ali znamo da će biti jer je to Božje obećanje i ustrajmo u toj radosti i u tome božićnome miru Božje pomoći. Amen. Slaveći blagdan svetoga Stjepana Đakona, prvoga Kristovoga mučenika, iskrenom se molitvom utecimo svojemu spasitelju Isusu Kristu, zajedno govoreći: Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Sine Boži, rođeni od Oca prije svih vjekova, učini svoju crkvu ustrajnom navjestiteljicom evanđelskog života i nositeljicom Božjeg milosrđa, molimo te. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Gospodine Isuse, po Duhu Svetom utjelovljeni, obdari papu našega Franju, biskupa Josipa, sve biskupe, prezbitere i đakone ustrajnošću i revnošću u vršenju službe na koju si ih pozvao, molimo te. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Isuse Kriste, rođeni od Djevice Marije, nastani se u svakom čovjeku, jer si radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa, molimo te. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Kriste Gospodine, od svetoga Stjepana prvomučenika nasljedovani, daj nam da i mi umijemo ljubiti svoje neprijatelje, molimo te. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Sine čovječi, s desna Bogu postavljeni, primi našu pokojnu braću i sestre, poglavito Stjepana Brkanca, po zagovoru prvomučenika Stjepana u društvo svetih nebesnika, molimo te. Spasitelju svijeta, smiluj nam se. Isuse Kriste, tvoja se crkva raduje zbog svjedočanstva vjere svetoga Stjepana. Molimo te po tajstvu svojega utjelovljenja, boravka među nama, smrti i uskrsnuća, daj nam izdržati u nevoljama i gorčinama života,
te nas privedi zajedništvu presvetoga trojstva, gdje s Otcem i Duhom vladaš posve vijeke vjekova. Molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, daj da ti omile darovi ove službe, što i prinosimo blagdanu svetog mučenika Stjepana, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. Imamo blagoslovina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Jer je po tajni utjelovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave. Dok u božićnome djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Oh,
Uistinu, sveci gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome sinu, gospodinu našemu Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće će slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenoga uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, sa svetim Stjepanom prvom učenikom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, biskupom našim Josipom, sva zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljestvo, gdje se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi. Po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na
grijesima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Te Kristo mir pružite jedni drugima. Jaganjca Božega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Dušo Kristova, osveti me, tijelo Kristovo, spasi me, krvi Kristova, napoji me, vodo iz prsiju Kristovi, operi me, muko Kristova, okrijepi me, o dobri Isuse, usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti da se odjelim od tebe, zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovjedi mi da dođem tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Pomolimo se. Gospodine, zahvaljujemo ti za obilje tvojih darova. Spasavaš nas rođenjem svoga sina i veseliš blagdanom mučenika Stjepana.
Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Svima onima koji slave svoj imendan, neka im je blagoslovljen njihov zaštitnik, a svima nama ostalima, evo, milosni uzor. Sutra, ako Bog da, započinjemo sa blagoslovima vaših obitelji, radujemo se, evo, imate raspored po danima. Ono što sam jučer spominjao i ono što je zapravo temeljno, da smisao blagoslova je da bude blagoslov u zajedništu, da što više ukućana bude zajedno, dakle, da se ne blagosivljaju zidovi ili građevine, nego se blagosivlja obitelj. Zato svakako izbjegavajmo i neće biti blagoslova ako netko ostavi, recimo, ključ i tako, pa evo, susjed je ostavio ključ, pa ćemo blagosloviti. I ono što vas svakako molim, maknite, ako slučajno imate po obiteljima orašare, one patuljke, one magijske elemente i te sve stvari, to je zbilja sramota da bi se svećenik dočekivao sa takovim stvarima na Božić i da Isusa se na taj način ostavlja po strani. To je jako važno i također i svjedočanstvo naše vjere. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Gledaj srcem, neka vatra siđe. Veliki molitveni dan u Areni Zagreb. Dođite 27.5.2023. u 14 sati na molitvu, nagovore duhovnika i slavljenje. U programu sudjeluju fra Ivan Matić i Matej Galić Ješua, velečasni Dražen Radigović i Božja Slava Band, fra Stjepan Brčina i Amoroze, don Mio Grozdanić i Emanuel, prečasni Marko Kovač. Posebni gost je Jim Caviezel, voditelj Marin Periš,
Ulaznice nabavite u sustavu Eventim i galerijama Laudato. Već sada po povoljnijoj cijeni. Veliki molitveni dan u areni. Progledaj srcem, neka vatra siđe.